Ja sam cijelo vrijeme upozoravao da je Zdravko Mamić takav. Ja sam znao da je on takav. Ja sam htio da se mi svi skupa galvaniziramo kako bismo zatvorili tu spodobu, tu rak ranu hrvatskog nogometa. Međutim, nitko nije meni vjerovao dok se nije dogodilo ovo što se dogodilo. Pa ja smatram da Zdravko Mamić uvijek bio dobar čovjek koji se brinut za nas kao da smo mi obitelj. On je čovjek za obitelj, on je čovjek za dom. Ovo je pokazatelj da Milanovićeva vlada ipak radi nekakav posao u smislu iskorjenja kriminala u društvu. Pa ja vam samo želim reći da, gospodo, vi danas stavljate okove na hrvatski nogomet. Vi ste zatvorili hrvatski nogomet danas. Sram vas bilo! Sram vas bilo! Đubra!